Bengali, na delti Gangesa, uz rub sundarbanskih džungli, preko 40 godina živi i djeluje misionar Ante Gabrić. Nekada je ovdje bila opasna džungla napučena hindu i muslimanskim domorodcima, a sada je to najnapučenija točka na kugli zemaljskoj. Vlada je u zemlji komunistička. Kršćani, koji su u zanemarivoj manjini, uživaju velik ugled. Ovo je područje također najveće žarište zaraznih bolesti na svijetu i najsiromašnija i najgladnija pokrajina u Indiji. Uza sve to, veselijeg i melodioznijeg naroda u Indiji nema. Rodio sam se u Metkoviću na Neretvi 28. veljače godine 1915. za vrijeme Prvog svjetskog rata. Djetinjstvo i osnovnu školu svršio sam u rodnom mjestu. U gimnaziju sam otišao u Travnik, ti sretni dani, kod otaca Isusovaca. Maturu sam položio godine 1933. Nakon toga odlazim u Zagreb, u Jordanovac, ulazim u novicijat družbe Isusove. Filozofiju sam svršio u Italiji. Iz Italije dolazim ovamo u Indiju 30. listopada godine 1938. Jednu godinu sam proveo učeći jezike, nakon toga jednu godinu u Bošontiju pomažući oca Vizjaka. Slijedi bogoslovija na Himalaji u Korsongu, gdje sam bio zaređen 21. studenoga 1943. Bilo mi je tada 11 godina. Zakasnivši na parobroz za Split, dva mlada Isusovca morala su prenoćiti u mom rodnom mjestu Metkoviću. Oduševio sam se za Isusovce, otišao u malo sjemenište u Travnik. I tu, u malom sjemeništu, sastao sam se s pravim misionarima, s misionarima s bratom. Magister Josip Vizjak i brat Mijo Schmidt, pred polazak u Indiju, došli su na oproštaj. Upitali su nas tko će u misije i magister Josip Vizjak uprije prstom na mene i reče: mali, hoćeš li ti? I ja sam mu rekao hoću i riječ sam održao. Ovo je zemlja hramova, zemlja milijuna božanstava, Kali, Durge, Krišno i Višne. Zemlja daleka, tuđa, misteriozna za mnoge, no za mene Indija, moja Indija, moja druga domovina. I za hrvatskog mi roda, najdraži narod na svijetu, narod željan Boga, narod željan vječnoga, narod tako gostoljubiv. Otac Ante redovito hrani preko 20.000 učenika u 155 škola. Kad po selima zavlada glad, organiziranom akcijom hrani 10.000 obitelji. Uz gladne, najviše se brine za bolesne, napose gubavce. Oni su zavjet njegov i njegovih vjernika. Nepokretnima ide u pohode cijela župa na molitvu ili misu. Radi bolesnika doveo je i sestre u Marijapoli, sagradio samostan i ambulantu. Sestre dnevno pregledaju i previju oko 2000 bolesnika. Ruke sestara, molitve, osmijeh i blagoslov često su djelotvorniji od skromnih lijekova. Bolesnici dolaze iz nepoznatih, dalekih krajeva dan prije, da bi sutradan došli na red. Gubavce koji su u teškom stanju, otac Ante šalje majci Tereziji u Kalkutu. Thank you.
Prva škola ljubavi i nježnosti je Šišu Bobon, kuća koju je otac Ante podigao za siročad i napuštenu djecu. Mnoga od te djece nađena su uz nasip ili na smetlištu. U početku su toliko nemoćna da ih sestre s kapaljkama hrane. Svi ovi rastu sa sviješću da im je crkva roditeljski dom. U Marijapoliju, na primjer, kao straža na smjenu, svaku noć po dvojica mladića spavaju pred svetohraništem na golom podu, kako su se sami dogovorili. U siječnju 1978. godine jedan od tih mladića vjenčao se u Kalkuti s djevojkom, prvim djetetom koje je majka Terezija našla u jarku. Mladić je završio školu kod oca Ante, a djevojka kod majke Terezije. Ante podigao i organizirao, spadaju u najcjenjenije škole u Bengaliji. S njihovom svjedodžbom sva se vrata otvaraju i odmah se dobije zaposlenje. U njegovim školama, osim čitanja i pisanja, uči se raditi. Stolari i metalci prave tkalačke stanove. Tkalci tkaju, a krojači kroje i šivaju. Svaki krojač koji završi školu kao miraz dobiva singericu. Novac za singerice, alat, školovanje, hranu, lijekove, odjeću, gradnju kuća i cijelih sela, otac Ante dobiva uglavnom od hrvatskih katolika. Kuće se prave od blata, jer je cigla skupa i neotporna na slanu vodu. Obiteljska kuća od blata može se sagraditi za 1500 dinara. Kuća s nešto obradive zemlje i ribnjakom za 4000 dinara. Da bi se sagradila kuća, treba iskopati ribnjak. Zemlja iz ribnjaka služi kao nasip i građevni materijal. U ribnjak će baciti mladu ribu, a voda će služiti za branje, kuhanje, nažalost, i za piće, iako je prljava. Zato je otac Ante prvi u ovom kraju počeo bušiti arteške bunare. Kad ponestane riže, vodu će iz ribnjaka kantama izgrabiti, a ribu pohvatati rukama. Budući da je razlika između plime i oseke najmanje 6 metara, Ganges za vrijeme plime teče uzvodno, pa se slatka i slana voda neprestano izmjenjuju. Tako nastaju poplave. Kada se voda povuče, kanalčići ostaju puni ribe, i to je dobro. Ali kad slana voda prodre u polja, propadaju usjevi za nekoliko godina. Domoroci vješto koriste dvosmjerni tok Svete rijeke, pa bez motora i jedara plove u svim smjerovima delte. Otac Ante obližnja sela obilazi biciklom, udaljenija pješice ili lađicom, jer cesta nema, a polja su sva iskrižena kanalima i ribnjacima.
Ako u selo nedjeljom ne stigne misionar, domoroci, katehisti okupljaju ljude na službu riječi i tada kažu: Girđa korači, učinio sam crkvu. U kišno doba, za snažnih vjetrova i valova, plovidbe lađicom su pogibeljne, jer rijeka je puna morskih pasa, a obale tigrova. Nedavno je tigar ribarima čovjeka iz Šanca odnio. Otac Ante će s veslačima na čamcu moliti, pjevati i objedovati. Uz njega je naprtnjača s lijekovima i molitvenik, sva njegova imovina. U početku su mislili da je bogataš, kolonizator. Mrzili su ga i Hindu, i muslimani, i komunisti. Prijetili mu i bombu mu podmetnuli. Eksplodirala je 10 sekundi nakon što je iz kuće izašao. Sada ga svi cijene i poštuju. Postaju mu prijatelji, kao i ovaj guru koji je dogurao do 116 godina. Oca Antu tražili su za savjetnika u državnoj vladi, no njemu je draže raditi s mladima, liječiti i odgajati. Njegovi borbeni mrzitelji pridružuju mu se u karitativnom radu. Mnogi postaju katekumeni i žele primiti krštenje. Tvoji su koraci sveti, a ruke nas tvoje prate blagoslovom. Pjevaju o svećeniku najbiraniji pjevači u seoskom mjuziklu. Raduju se crkvi koju je on stvorio u njima sami. Od svih lijepih zdanja koje je on gradio, najljepše je to što su sva sela jedna obitelj, a on njihov fader, otac. Zube gleda. Kao da im dušu pere. Za uzvrat oni njemu peru noge. Pradavni običaj. Jedino što mogu dati. A njegova posljednja želja je da ga pokopaju u džungli pod palmom.